Ekipa, lijep pozdrav, dobrodošli na tribinu, na specijal posvjećen nenormalno fenomenalnoj ligi, ili skraćeno NFL-u, fantastičnoj sezoni i još boljem Superbolu koji su za nas. Očekuje nas i zanimljiv off-season, ja sam Vladu, a razgovaram sa Hrvojem Frčeskim, čovjekom koji je između ostalih zaslužen zašto a, gledam NFL i imam obiteljskih problema da za, dokad to traje i tako dalje, sad više ne traje. A, razgovaramo o NFL-u, ne može bolje, neka vas, vraćamo se poslije špice. A, dobrodošli Hrvoje, hvala ti što si uh, s nama. A, nema puno ljudi s kojima se može tako lijepo razgovarati o tako fenomenalnom sportu kakav je nfl A, Shvatio sam ove sezona, ova sezona me je bila posebna, osobno meni, jer sam shvatio da već gotovo dvije decenije pratim NFL i nekako je ova godina obilježila nekakvo, ne, jedno razdoblje gdje su glavni akteri na odlasku, učinilo me malo starijim, malo sam onako gledao i ono, Brady-a, brees još moj Rodgers daleko dogurao. Znaš, u ligi više nema meninga, Neće biti i tako dalje. I osvijestio sam koliko vremena gledam taj sport. Poput, recimo, kad je Duncan odlazio iz NBA-a i onda skužiš da si od početka do kraja to gledao. Međutim, ova sezona je bila takva da sam ja siguran da ću idućih 20 godina definitivno gledat taj prekrasni, prelijepi NFL. I sada sam vjerujem i u tebi ima ona praznina koja se stvori nakon Superbola. Šta sad nedeljom u 7.10 i 2? Mm. I šta ono, Monday više nije Monday, nego šta da radim sad da igram PlayStation ili nešto. Prvo, sezona je bila puna sjajnih utakmica, nevjerojatnih obrata i ono što NFL uvijek ponudi, s obzirom na mali broj utakmica, scenarij kakav do sad nisi vidio. Ja sam gušto ko prase u ovoj sezoni. Mm. Ne znam za tebe. Pa ne, mislim da je bila skroz ok sezona. Bilo je sigurno, uvijek ima tih zanimljivih nekakvih momenata, nekakvih zanimljivih priča koje se vuku kroz sezonu, pa između ostalog i ta, jel? da su neki igrači na odlasku, da neki igrači su očito dosegli svoj zenit i sada lagano bilježe te zadnje godine svoje karijere bilo je jako zanimljivih ekipa koje su se pojavile od kojih nitko prije početka sezone nije baš očekivao puno ko što su na primjer bili Ninersi koji su na kraju dogurali do superbola obzirom na to da su godinu prije imali sezonu koje su bili katastrofalni tako da dakle, ono a sezona ko svaka sezona jako je malo tih zapravo godina u NFL-u da možeš reći da je godina bila katastrofalna. Možda najlošija sezona je bila ona kad smo imali rezervne suce kroz prvih nekoliko tjedana gdje je bilo toliko greša kada je ubilo se. Pri... Opet pričamo o njoj. Da. Znači NFL a, mene mene. A, a znaš on, uvijek možeš pričati o bilo čemu, možeš pričati o nečemu jer je dobro, nešto jer je loše. To što se priča o nečemu nije nužno uvijek dobro. Da, samo, uh, kako bih rekao, s obzirom da sam, neka ostane među nama, uh, NBA TV, MLB TV i NFL TV plaćam, bilo je nekih momenata kada sam razmišljao da, da možda, do ono, ali, dobro, ha, čuj, uh, suptilan <laughs> način da se pohvališ, međutim, uh, uh, nikad niz, nije dovedeno u pitanje NFL TV koji je najskuplji. Da. I onda kad bi pitaju kako ti to možeš 15-20 godina gledat', i ja im velim, zamisli sezonu serije koja je genijalna svaku sezonu, počne u devetom mjesecu, završi iza nove godine oko prvog drugog i onda čeka se ono cijelo vrijeme dok ona počne i onda krajem osmog, kad su svi izbezumljeni nakon godišnjih odmora, djeca idu u školu, to je takav stres, a ti se smijuljiš. Šta se smijuljiš? Kreće NFL. I odmah je sve nekako ljepše i bolje i vjerujem da će tako ostati jer uh, sezona je okrunjena tim Super Bowlom koji je instant klasik. Pazi, mislim, Friend mi je zaspao devet minuta prije kraja. Ja mu zavidim na onom jutarnjem buđenju, ono, koji je rezultat, šta, kad, jer ovi nisu dobili da. Uh, tri razlike ili jedan, nego dobili, ono, uh, izgubio, uh, nisi gledao nešto vrlo bitno i veliko mm -hmm. i onda gledanje naknadno, Naravno, onda još djecom nekoliko puta Shakiru i J-Lo, to se mora pogledat, mm. bilo je i gorih neka, Bil. Bil. ali Super Bowl kao takav, ist klasik, bio je zaista fenomenalan i mm. prije nego što krenemo na, na, na malu, ovaj, mali osvrt na, na Super Bowl, možeš li ti meni ljudski, evo mm. ono, sjedimo laički, amaterski... Mm popularno psihološki objasniti taj mautove koje a, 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 San Francisco nije zvao na kraju prvog povremena. Dakle, oka šta, šta, možeš li uopće pretpostaviti što su to oni mislili da ne žele zvat? moglo se doći do tri poena koja možda ne bi bila zgora. Skoro su i došli do tri poena da nije zvan pass interference koji je bio dosta tanak. Vrlo diskutabilan. Da. Ne bih rekao da je diskutabilan jer čim postoji puna ekstenzija ruke to će surad zvat. Jer on ne može u punom trku, dok je igrač u punom trku, vidjeti koliki je intenzitet tog prekršaja. Niti je uopće bitno da li postoji nekakav lud intenzitet prekršaja. Bitno je, znači, ako ja imam ruku tu, to je ok, ali ako ja radim s rukom ovo, to je faul. I to će se zvati svaki put. I to je faul. Uh, kod, jel, kad je Kittel ulovio, ulovio loptu. Uh, ja mislim da su išli jako konzervativno, u, da je Kyle Shanahan išao jako konzervativno u tu situaciju iz dva razloga. Prvi je taj što mislim da nije vjerovao da Garopolo može voditi ekipu tako brzo s teren. Jer za one koji su zaboravili minuta i 40 je bilo do kraja prvog dijela, uh, Šeneken je mogao pozvati uh, time-out, ostalo bi mu dva time-outa i minuta 40 do kraja, odlučio je ne pozvat time-out, jer jednom su imali minutu do kraja i, dva, i, i sva tri time-outa. Krenuli su u novi drive, jako konzervativno, i onda je bačena ta lopta na kitla i suđenje je offensive pass interference, da tako da nije bilo ništa. Bili bi u field goal range da je, uhvat, da, da je uhvatio, da je uhvat, odnosno da nije suđeno. U svakom slučaju, mislim da, dakle, da je... Dvojak, dvojak razlog. Prvo, je, nije vjerovao Garopolu, jer čitave sezone Garopola imaju problema i sa dugačkim loptama, i sa dodavanjima u flet, i u svakoj utakmici koju je igrao, je bacio bar dva interseptiona. Nisu svaki put te lopte bile presječene, ali su svaki put završile u rukama cornerbacka, gdje su umalo bile presječene. Ista stvar je bila u Superbolu. Mm -hmm. A druga stvar, zašto je išao, ja mislim, tako konzervativno, Uh, je činjenica da su Ninersi trebali dobiti loptu uh, na početku drugog poluvremena i onda je računao, ok, ne idem riskirati da ne bi bio nekakav fumble, da ne, ne bi bio nekakav... Da ovi ne iza, da, da, Jer na ako daš ako dađu na loptu na ne kraj, znaš što što... ne znaš šta će biti. Pa saznao. Men, bit. Na kraju. Meni, meni je to kolosalna greška. I to greška koja se ne priča dovoljno. Koliko ona odredila dalji tijek utakmice? Ne mislim da je odredila puno, ali ako imaš šansu osvojiti pojene u Superbowlu protiv ekipe kakva je Kansas City, za koju znaš da se vraćala iz deficita, za koju znaš da može u pet minuta napraviti dva taždavna, moraš ići po dodatne pojene. To nije, moraš, nije, nije smjelo biti kalkula, da, nije, Jer pokazalo se i u tom dragu da su imali još tih ono... 40 sekundi više, ko zna, možda bi došli do poena Jer e, pitam se da li, je, da li je ta kalkulacija, kažem, to, to, sam e, razvoj situacije bi, bilo je, taman kad sam e, počeo misliti, pa dobro, ne može Holmes ipak, ipak je on, i još je Reed tamo, i to sve liči tako da ono, moglo je, htjelo se, obećavaju, bit će prilike, mm. ali ne ide to tako u Superbowlu. Međutim, a, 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 držali su sve u svojim rukama na i onda su se ovi ukazali u tih sedam minuta mm. gdje je to opet bilo ko neka prirodna pogoda ili nepogoda, ovisi za koga navijaš, ali je bilo ono, sila prirode ide i sad ono, spašavaj se ko može. Da, a ko poplava kad krene. Da je ta kalkulacija ostala u, u, u mislima, kao daži, kao, čuvamo rezultat i onda izgubimo tekmu na kraju, mm. ne izvučemo ni taj remi, a vodili smo. Da. Uh, što, uh, da li je, uh, na koji način je San, Fran, da li je San Francisco čekao svoju priliku? Koliko su se modificirali u tom Super Bowlu da dođu do nje? Ili su naprosto, ono, samo da mi, sam da jednom bacim, da, da prođe i onda će odčepiti. Misliš Kansas City? U ne, uh, naravno, pardon, što sam rekao. Uh, pa gle, mislim da, da su pokušavali čitavo vrijeme otvoriti te nekakve dugačke koridore, jer Kansas City je ekipa koja je zapravo čitave godine bila dobra u tome što su znali iskoristavati svoju brzinu i znali su iskoristavati svoje tri akcije i na taj način dovesti obrane u nezgodne pozicije gdje više ne mogu braniti dugu loptu u čemu je Mahomes vrlo vjerojatno najbolji kvotrbek u NFL-u trenutno ukoliko uzmemo u obzir uh, preciznost na dugim loptama i snagu koliko daleko može baciti loptu. I raznovrstnost izbačaja. Da, nešto jel, otim, malo posti... toga i postitno toga trka. Revolveraš. Da. A, I jednom kad je bacio tu loptu od 40-ti nešto jardi, odjednom su se stvari otvorile. San Francisco je zapravo čitavu svoju defensivnu taktiku posvetio tome da zaustave dugačko dodavanja. Igrale su cijelo vrijeme sa dva duboka safety pružali mm -hmm. su pomoć na kornerima. Eventualno bi ostavili jednog kornera u man to ostali bi bili duplirani hvatači. Jer jako je teško izabrati koga nećeš duplirati u ekipi uh, Kansas City, a najčešće nisu duplirali Watkinsa, uh, što im se u par navrata i malo obilo o glavu. Ali to je tako. Moraš, moraš izabrati nekog. Imali su taj PS sa četvoricom koji je radio velike probleme Mahomesu, pogotovo u prvom poluvremenu. Užasno je imao je puno, puno manje vremena nego je. inače. Je. I, i, I meni je bilo jako smiješno gledati taj prvi period jer smo vidjeli koliko zapravo, kvotrbek, čak i Kvotrbek koji je dobar u eskivaži van poketa ko što je Mahomes, koliko ima problema kad ne može disati, kad nema opcija maknuti se u stranu, bacit loptu, jer me sjetilo je na moju ekipu, na Bersi, na Trubisko, koji je čitave sezone imao velikih problema baš zbog toga jer je jer moja ofenzivna linija bila katastrofalna. Mislim, trubiske je puno lošije potrebe kod Mahomesa, daleko od toga, ali jasno se vidi kolika ta petorica krkana ispred igrača imaju ulogu u, u samo igri ekipe i jednom kad su malo pokupili taj PS mm -hmm. stvari su krenuli na bolje. Čim ima je dobio sekund, je. dva više... A s, strane, a s druge strane, u tih zadnjih sedam minuta, PS Rush Kansas city je bio puno bolji i odjednom Garopolo nije imao toliko puno vremena čak i kad Pesraš nije uspjevao doći do Garopola, uspjeli su blokirati onu jednu loptu na LOS-u, eh, prisiliti ih na 3 and out. Tako da, da je na kraju Super Bowl sasvim sigurno dobijen, zahvaljujući Mahomsu i njegovom tom dugačkom dodavanju, ali dobijen je i u rovovima. Jer je to na kraju prelomilo čitav. Vrlo, ta, ta obrana kod Chiefsa mi je, znaš, kad gledaš utakmicu, tebi je jasno Uh, koje su kvalitete obrane kod najmersa mm. I to je dobra obrana mm. koja te odma ono hvata i ono zabija u zemlju. Ajmo se možda da ovi kao malo dođi, dođi, ono pa ćemo te mi putem Ka kao da kako tekma odmiče oni su sve opasniji i opasniji. Da li se ja kao laički gledano uh, varam ili kao dizelaši izgledaju? Pa mislim da, da je djelomično razlog zašto su izgledali bolje u, u, drugom dijelu, pogotovo pred sam kraj, je što je San Francisco malo promijenio svoju napadačku taktiku. Jer ako ideš gledati utakmicu, jasno je u prvom poluvremenu, znači za, zašto je San Francisco bio dobar? A, lateralna probijanja sa cutbackom prema unutra, čiv si to ne mogu biti. Ovi su prespori. Je, je, prespori su. Stalno je sjeko ih. Tako je. A, Druga, drugi razlog zašto su bili uh, loši play action. Znači, Garopolo bi uzeo loptu, fintirao bi uručenje, nakon toga bacanje, obrana mora biti konzervativna jer se boji lateralnog probijanja i eventualnog katpega jer su ih uništili. Mislim da su imali 8 yardi po probijanju u prvom polovremu. I onda dođe sam kraj, i odjednom si u knockdownu jer ti je Mahomes bacio tu loptu zabili su ti touchdown i sad je lagano voda u ušima Kola idu da. i umjesto da ideš opet na ono što je funkcioniralo praktički čitavu utakmicu krenuli su ići na nekakva power probijanja kroz A i B gap koje su Chiefs bez problema zaustavljali Garopole bacio nekoliko čudnih lopti bilo je i nekih sitnih sudačkih previda ništa sad. Da. krupno i veliko što bi odlučila utakmica, ali nisu išli na račun, na račun San Francisca. I eto, na kraju Chiefs dobili 11 razloga. Misliš da je Shanahan tu ispao iskusan? Pa ne znam koliko možemo reći neiskusan, obzirom da je prije toga bio u Super s Atlantom i popušio prednost tako da iskustva sa prosipanjem u A dobro, To su petrioci, to ti nekako ono... Nema koista... sve pet, ali, ali, ali realno... Imamo vremena naučiti. Ovi čivsi su bolji od tih petrioca. Mene. Bar što, bar što se napada ti. Više ću vjerovati tebi nego da. sebi. Ali uh, još jedna stvar. Uh, naravno, bilo nam je ono... Uh, kažem, to je ta neka epska borba, taj klasik. Ovi su okrenuli na kraju. Mm. I sad ono ima ta priča, Andy Reid kao trener, konačno je dohvatio Sveti Gral, igral, ali tako što je Patrick Mahomes najavio jednu, ako Bog da zdravlja, veliku karijeru i sve to skupa. I neki frendovi koji malo a, sla, kraće prate NFL, pitali su me kao, a šta taj Andy Reid? I onda ja kao, ba veliki morž, ono simpatičan brko, onako u crvenom vidi ga se na... Mm. na, na, na liniji i sve to skupa, pa kao, a u čemu je fazom? Pa rekao, on je bio dosljedan svom stilu. Pa kako je dosljedan svom stilu? A on je jedan od a, a, tvoraca nekih najzanimljivijih napada i shvatim da čovjeku go, citiram tvoj tekst sa telesporta mm. o tome. I da ja, nakon ovoliko gledanja, ne mogu baš sa sigurnošću reći u čemu je mm. kvaka Andy Arida, zašto je to veliki trener i zašto je ova pobjeda toliki satisfaction Njemu. Pa sad, ako možeš mi da idući put znam šta ću reći. <laughs> pa mislim, Andy Reid je lik koji je jel godinama bio jedan od najuspješnijih trenera u regularnoj sezoni. Uh, mislim da samo Belićek u tom periodu ima više pobjeda, ali to bi trebalo provjeriti. Što se tiče regularne sezone. Uh, Andy Reid je jedan od uh, trenera koji je etablirao spread offense uh, u modernom NFL-u, što znači da je jedan od prvih koji su krenuli igrat uh, futbol u 12 personelu. Znači imaš uh, je, prvi broj označava broj running backova, a broj, mm -hmm. drugi broj označava broj tight endova. Znači igra je sa jednim uh, running dva tight enda i iz 11 personela gdje si imao jednog running backa, jednog tight i onda mm -hmm. imaš četiri wide receivera. Uh, znači počeo je jako širiti igru jer moramo uzeti u obzir da je Andy Reid se etablirao kao ime početkom milenija, kad je ipak futbol bio dosta drugačiji od ovoga što gledamo danas, kad se puno više igralo i na probijanja. Kad su glavni igrači u mnogim ekipama bili probijači. Running backovi. Running backovi ko što je Ledanian Tomlinson, ko što je bio Sean Alexander, na primjer, u Sihoksima, ko što je bio Willi Parker u Pittsburghu. Ranimbekovi su znali svat naslove i osvajat super volove. I Ranimbekovi su znali imati 40 akcija po utakmici. Jenni Rid je bio jedan od, od uh, trenera koji su vidjeli da sti, stiže napadačka revolucija u smislu pravila i koji su počeli eksploatirati ta pravila. Jandirid je jedan od trenera koji su počeli koristiti razne trikove kako bi zbunili suparnika. Što naravno mi obožavamo gledati. Da, jasno. I onda je još imao e, taj slučaj da je imao dva iznimno mobilna quarterbacka s kojima je radio u Filadelfiji, od čega je naravno uvijek pretečala Lamara Jacksona. Da. E, sad je samo... Je, znači ono što je bio Ridov problem e, bilo je clock management, u čemu je bio grozan. Znači, kad pričamo o Kajlu Šenehenu... To nije njegov stil, nego je on naprosto loš u tom. Da, da. Ali nek bude stil. Mislim, on je, dos, on je doslovno trebao imati čovjeka koji bi stajao u sideline i rekao Ej, Andy, Buraz, sad? Ajmo time out. Tu treba ići time out, tu trebamo pucat field goal, tu trebamo ići na taj četvrti down, bla, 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 šta god. Nekoga ko igra medena. Aha, I ono. to, to je sve. Znači, ne nikoga ko se kuži u takti, samo klok To Tome je bio vel, dosta velik problem uh, i dosta utakmica izgubljeno na, na, na račun toga. Nije imao ni sreće, jako često, i sa ozljedama igrača i sa time što je igrao protiv nekih stvarno sjajnih ekipa. Uh, I mnogi su sumnjali u to da li je taj njegov stil pobjednički. Da li možeš na taj način osvojiti? Nego tis. će ostati nadomak vječito... Isto kao tog... što, isto, isto što se, na primjer, za Phoenix Suns e, sredinom nultih pričalo da li se može na taj način osvojiti naslov. Pa... Da bi deset godina kasnije taj stil postao predominantan u NBA ligi. Isto tako je Andy Reidov spread koncept sad. Da li se radi o West Coast napadu, da li se radi o Air Corrielu, o čemu god da se radilo. Jer taj spread offense je postao Uh, kamen temelja svih napada danas u NFL-u. I u tom momentu, kad je Andy Reid bio u Filadelfiji, uh, pokazalo se da se ne može na taj način osvojiti naslov. Bili je su blizu jednom, ali nisu došli do toga. Isto sam nisu osvojili naslov. Ali su, ostavili su tu taj zalog za budućnost, koji je sad konačno Andy u Ridu došao na naplatu. I meni je užasno drago zbog njega jer, kažem, do, do ovog Superbola moglo se pričati o njemu... Kao uh, luzeru. Ne, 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 kao luzeru, nego, znaš ono, uh, najbolji trener koji nikad nije osvojio uh, Joj, nastup. Ne. Ivan Išević, najbolji tenisač koji nikad nije osvojio ne. Grand Slam. Znaš ono, kao, okej okay, je to titula, ali, ali al za jebi slučaj. Uh, daj mi taj Wimbledon, daj mi taj Superbol i onda se tabliran konačno ko ime. I za mene je taj, to osvajanje Superbola u slučaju Andija Rida po mnogo čemu svojevrstno iskupljenje za njega. A, da. Jako puno patosa je bilo. Mm. Osjetila, se ta, osjetila se ta težina, pogotovo u njegovom slučaju. Jer, znaš, u osvajanju divljeg zapada bili, išli su oni prvi pioniri. Mm. da kako su oni završavali? Sa strelom u leđima i prstom koji pokazuje pravac u kojem se ide. Oni nisu naseljavali divlji zapad i nekako se, znaš, stvorila slika da će Andy Reid završiti, ono, platio je cijenu da bi mi sad gledali bolji NFL ili drugačiji, mm. ali on, nažalost, nije stigao do kraja. Mm. I stigao je do kraja i dogodilo se tu da je otplaćen dug prema ja. prošlosti, ali da je najavljena budućnost s ovim malim čudom, mm. tim, ono, džedajem, Uh, Mahomesom, zbog kojeg ja nastavljam gledati NFL 20 godina, pa da svi sad ovi, ovaj, uključujući Rodgersa, odu iz lige. Jer, uh, kažem, uh, ne usuđujem se govoriti o NFL-u na, na način na koji ti govoriš, mm. ali ja ne znam da sam vidio toliko ovih izbačaja, bočnih sa strane, iz trka, prema tamo pa, pa dijagonalno što se ne bi smjelo raditi. Frajer je čudo. Yep. Ne, Lik ima, lik ima super jaku ruku, uh, ima odlično čitanje obrane. Tip je kompletan quarterback sa 23 godine bilo je dosta tih pitanja o njegovoj zrelosti, uh, bilo je pitanja o njegovoj preciznosti kad je dolazio u ligu iz koleđa i to je jedan od razloga zašto je zapravo bio treći quarterback na, na tom draftu. Uh, ali. <laughs> Mislim. Lanjska sezona. Na u glavi do pete. Pravi. Lanjska sezona, ova sezona. Šteta što Da ove godine se on nije ozlijedio, vrlo vjerojatno ne bi bio MVP, ali bi se dalo raspravljati. Uh -huh. Jer Lamar Jackson je napravio što je napravio i Apsolut. apsolutno je zaslužio MVP-a. Uh, ali bilo bi nekakve rasprave. Ovako je ipak propustio dvije utakmice, bio je malo ozlijeđen, na kraju Brojke mu nisu bile na toj razini kako su bile lani, ali... Ja vjerujem da je njemu to okej, da da je... Tako da imaš lika koji je jel, jednu sezonu bio MVP regularne sezone, jednu e, e, drugu sezonu MVP Superbola, o čemu bi se dalo raspravljati? Jer Mahomes je u Superbolu bio očajan do... Imao je onaj jedan drive koji je bio lijep u prvom dijelu i onda očaj, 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 ja onda dođu sedam i pol minuta i u se. Ludila. Da li, uh, da li uh, možemo govoriti o rađanju dinastije Čivsa? Da, da, da li su svi sastojci tu? Ili? Mislim da, gle, uh, dinastija trebalo bi redefinirati sam pojam. Je teška riječ, ok. Jer uh, Jedina dinastija zapravo u, u NFL-u u zadnjih 20 godina e, tamo od onih kaubojsa na ovamo su Patriotsi. Ali Patriotsi, jel, moramo uzeti u obzir vremenski period kroz koji su oni osvojili naslov koji je stvarno jako dugačak. Ali su uspjevali biti konstantno u vrhu. Mm -hmm. Ali tamo se dogodilo slučaj da si imao relativno mladog trenera za NFL prilike i mladog potrebe. U ovom slučaju nemaš uh, tu situaciju. Andy Reid je ipak, ja mislim da ima 62-3 godine. Da, znači... E, sad je sad pitanje, a Andy Reid, ja znam kako je to imat viška kila. <laughs> ja. ja ne znam kako je to imat 62 godine i toliki višak kila. I budimo realni, to je problem za zdravlje. Tako da je pitanje koliko će Andy Reid imati i motiva i koliko će ga zdravlje poslužiti da može obavljati. Jer to je užasno zahtjevan posao. To je posao, I, i, ti dođeš u pet ujutro. ali ti dođeš u pet ujutro, odeš u deset navečer, gombaš se sa, sa, sa 50 ljudi u samoj momčadi, gombaš se sa ovima svrha koji te jebu u mozak, ne možeš raditi što hoćeš. I ono, stres je, napor je, jel. I to je po meni prepreka za njihovu nekakvu dinastiju prepreka za dinastiju su isto tako i isto tako je salary cap. Jer imali smo slučaj uh, u Sjetlu gdje si imao ne baš mladog trenera, jer Pete Carroll je zapravo puno stariji nego što izgleda, ali fit trenera. Dobro se drži. Dobro se drži. Mislim da on ima 70 i nešto. Da. Uh, I super mladog potrebeka i fantastičnu obranu. Ali onda je došla, moraš platiti ovoga, moraš platiti onoga, moraš platiti onoga, svi su otišli. I to je onda... Legion Boom je bio gotov. Mm. I sad, ok, Sihoksi su i ove godine bili dobri, ali nisu došli mm. do super mogući. Ne onako nisu dobri, definitivno. naslov. Imali su šansu protiv Patriotsa, nju su prosili. Tako da, ako ćemo govoriti da li imaju bazu da budu sljedećih deset godina playoff ekipa, apsolutno, ali... NFL, po tom pitanju, zna biti vrlo, vrlo okrutno. Jako je teško u modernom NFL-u imati deset godina da se svake godine u play-offu. To možda, je, je, je nevjerojatan pothvat. Možda je termin dinastija da. zaista potrebno, ono, rebrendiranje da. da mi malo shvatimo o čemu se radi. Ne bi me čudilo da ovi Čivsi osvoje u sljedećih deset godina tri Superbola ili četiri. Ali ne bi me čudilo ni da i novo ostane jedan jedini. Jer je bilo takvih slučajeva u prošlosti. Absolutno. I ne mogu se otijeti dojmu da Ninersi, mislim, uh, u kakvom su oni što se tiče tih sastojaka za budućnost, uh, ono, oni mi djeluju kao ekipa koja bi se mogla sjećati ovog poraza u Super ja. no. dugo, jer bilo nekih ekipa, ja sam bio uvjeren da će Cam Newton opet doći s ovima. Mm. ono, međutim, nije. No. Ovaj, uh, kako oni, mogu li oni, oni imaju teži raspored iduće sezone nego tako, ovaj tako. što i ovaj raspored je dosta kumovao sjajnoj sezoni iako ne treba zanemarivati njihovu sjednicu. A e, gle, igru. u playoffu su pokazali da su ekipa. Mislim ja kao navijar Green Baya bila je to jedna od onih utakmica kad sjedneš i gledaš i ono kao gle, moram ovo pogled do kraja jer to je moja ekipa i tako je kako je, mm. ono je bilo raspravljanje naprosti faktor. No. Dobro, Green Bay je... Green Bay je... Green Cilo, Bay je e, ekipa ove sezone. Čekao sam, samo, čekao sam. Dogodilo nam se to kasno. Da. Jer je bilo, znači ono, sve što sam vidio putem, dogodilo se u toj jednoj utakmici kao, Evo, znao sam, ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja. I zapravo, vrlo sam zadovoljan dokle su došli. Da. I što je najvažnije, pobjedili su ekipu ovaj, od Frienda, Seattle. Hm. To, znaš, imaju neke stvari koje ostanu zapisane. Uh, da sad stavljaš pare, uh, za kog misliš da bi se uh, mogao opet pojaviti u Superbowlu prije? Čivsi ili Niners? Na kuću na, na Chiefs. Dotle Do je došlo? No. Ne, ne, čivs, uh, čivs, zašto, čivs, zašto ne vjeruješ? Mislim, ja mislim, ja se ne kladim, nija? tako da nemam ni kuću. Evo, Tuđu ću. Treba plaćati stanarinu svaki mjesec, to je rakvana mog života. Dovoljno. Uh, na se, euro to iskreno. Ali uh, što sam bio reći, kad imaš potrebe koji je na takvoj visokoj razini, puno je lakše izgraditi ekipu oko njega nego oko obrane. Mm -hmm. Jer obrana ima toliko međuzavisnih faktora. Uh, ako odpadne jedan, jako je teško da će ga drugi nadoknaditi. A to su najnersi. A to su najnersi. I, i kada im ugovori dođu na naplatu, sad ne znam koliko je ove sezone, ali mislim da, da im ističe jako puno ugovora. I da će tu biti slalom oko zadržavanja I ljudi. I da će morati neke, neki ljudi će otići. Vjerojatno će zadržati posmoricu ili devetoricu od 11 startera iz obrane, što je ok, ali... Možda i nije. Možda i nije, vidjet ćemo. E, tako da puno je teže, kad uzmemo obzir da imaš tu jednog čovjeka, vamo 11 ljudi. I kad uzmeš obzir na to da je ipak moderni NFL građen prema tome da pogoduje više napadima nego obranama, uh -huh. što smo vidjeli u Superbolu jer jedan plitskrik i, i sve je bilo gotovo, jer puno će teže biti na se vratiti nazad u Superbol. po mom mišljenju. Naravno, može se dogoditi. Hvala Bogu. Daleko od toga. U NFL-u sve. Ali, da kažem, da stavljam pare ono. Stavio bi na, Stav, na... Ja mislim da je 90-10. Uh, složio bih se, valjda. Uvijek ću složiti. Jer, kažem, meni ja više to malo osjećam nego što razumijem i znam, ali tako se i meni čini. Spomenuo si ga, Lamar Jackson je obilježio sezonu do te mjere, ovo opet ide uh, jednog frenda, do te mjere da su nam se počeli sviđati Baltimore Ravens. Mm. Kažem, ovo je ona rečenica koja zna on kome ja govorim a frajer je čudo. E sad, uvijek se sjetim ono Grifina trećeg i mm. ono kako odlazi u aut i frajer ga tamo kosi i ovaj se ozlijedi i više, mislim, vidimo ga, ali to više nije to. To ja mislim bilo protiv Ravens. Washington. Bilo bi, to je vrlo simbolično. Ja mislim da je. A, to, taj lom i kad je Derrick Rose Mm. u play -offu pao tamo na kraju tekme. Ono, to je nešto zaista ono kad te, kad te u želudac ti se počne okretati, jer vidiš da, da se dogodilo sranje sa dugotrajnim posljedicama. Mm. Dakle, može li Lamar Jackson ponavljati ovakvu sezonu? Odnosno, da li će njega klub pustiti da to radi jer je rizično je? Pa mislim, klub mora ga pustiti da to radi. Zbog toga jer Lamar Jackson uh, bez te sposobnosti da ode i da zavalja protivnika i da probija je jako dobar quarterback, ali ne, fan, ne MVP. Mm -hmm. Znači, njemu treba ta komponenta probijanja da bi e, napad Ravensa bio uspješan. On mora biti dual threat kotrbek, bez toga se ne može. Ono što mu ide na ruku je da su pravila omogućila da to može raditi puno lakše nego što je to moglo raditi prije. A, ono što je po meni puno veći problem za njega i za Ravense je što će sad druge ekipe sjest i pregledat će njihovih 16 utakmica ove sezone i onda će pokušati skužiti kako ga zaustaviti. Ne znači da će uspjeti u tome, ali sad imaju bazu podataka i znači imaš najbolje defanzivne umove na svijetu koji pokušavaju skužiti matematički problem. Neko će ga možda skužiti, možda neće, ali će ih definitivno tražiti način skuže. da ga zaustaviti. Uvijek skužiti. A ali naša ono, možeš ti planirati protiv brady pa... Ne, planiraj. Pa planiraj. Tako no. je moguće da će biti sa Jacksonom. Sigurno postoji ta opasnost od ozljede. Puno je Rizičnije imati takvog quarterbacka nego nekakvog pocket passera. Mm -hmm. uh, ono što je bitno ako i dođe do ozljede je da ta ozljeda ne bude ko što je bila Rozova. Jel, koja će, ili ko što je bila RG Trijeva koja će uništiti čitavu karijeru. Uh, lik je čudo. Lik je čudo jer... Uh, Svi, lakoća... Turbo. Da. Ono, kod, znaš, to, to, to ono, to je ono, kad folk. stisneš turbo i onda on počne trčati brže. Ja. To je igra, to je pleika, ne znam, kompjuter. Ovo je realan život. Ja. Fej, stisne turbo. Ne samo da stisne turbo, <laughs> nego a, način na koji on radi katove je nešto. Na, znači, ta Shakira, hips don't lie, Aha. ono, dođe, zavalja suparnika, dođe sljedeći, zavalja njega, zavalja i trećeg i ode. To, to, je, to, to, je meni kod njega nevjerojatno. Jer, na primjer, Michael Wick je imao jedan kat i gotovo. Da, ono. A ovaj dođe slalom, jedan, drugi, treći, bok. Sjećam se Kepernika kad je u najboljim danima isto znao uzimati ono, trčanjem jarde, ali ono, naš znaš, dva metra, A on je... frajer grabi, ono, leti zemlja oko njega, ali ovaj je... Znaš, da li je postao kotrbek sa takvim running back instinktima kod rješavanja protivnika mm. sa sebe? Okret, pa ga baci, pa ga ne može srušiti, pa on prođe i onda kad sam to napravi dva koraka, imaš osjećaj, spidi Gonzales. Da, da. Da, li, da. Ne, ja, ja, ono, možda Robert Griffin tih prvih par utakmica, ali ni on, jer on je gradio puno više sebi prostora kroz run option koji je tad tek počeo biti uh, korišten u NFL-u. Uh, tako da mislim da ne. ne. Frali, I, mi, i, I brojke pokazuju, mislim, brojke su bolesti. Da, to je, uh, on, on uh, kažem, a gledat ću idućih 20 godina. A da, sad je samo pitanje koliko ćeš gledat Lamara Jacksona u tih 20 godina. Jer možda ga budeš gledao osam godina, možda ga budeš gledao dvije. Pa, to ćemo vidjeti, ne. ali NFL, me neće imam osjećaj, izdati. A, da, li kod, da, li, da li još ima nekakvih, naravno da ima a, mladih, ne moraju biti mladi igrači koji su obilježili sezonu, da su pokazali nešto što se možda nije očekivalo, ili neku novost, ili, ili neki, neki novi smjer? Pa mislim da je smjer da je smjer upravo taj kojeg je Jackson zacrtaje, Da, da ćemo gledati puno više dual threat quarterbackova u budućnosti. Znači, morat će biti polivalentni da. po tom pitanju. Ma ne nužno, ali, ali tipa do jučer jako malo franšiza je htjelo uložiti nekakve ozbiljne resurse u takav tip quarterbackova. Djelomično zbog toga jer su mislili da to ne može upaliti protiv NFL obrana koje su puno brže nego obrane na koleđu gdje dual threat kvotrbe koji sporost svojih subornika, djelomično zbog tog straha od ozljede. Mislim da sad u budućnosti će, da ćemo vidjeti puno više takvih igrača mm -hmm. i da ćemo i dalje nastaviti gledati jako puno RPO akcija, znači run pass optiona, gdje će upravo takvi dual threat kvotrbe moći doći do izražaja. E sad, imati igrača koji može brzo donositi odluke, brzo trčati i baciti loptu precizno na kratkim distancama i na dugim distancama, to neće imati svaka franšiza. To će imati možda dvije. Mm -hmm. I sad je pitanje jel, kako će se, se slagati obrane oko njih. NFL se svaka, u svakom slučaju kreće se uh, uh, u ofenzivnom smjeru zaštiti mm. kvoterbekova i zapravo onome što mi želimo gledati. Uh, ne znam, utakmice, Uh, 13.7.10.3 i to sve su rijeđe. Yep. Ili se ja varam? Ne, jesu, apsolutno. Ono, broj poena se stabilizirao sigurno u zadnjih uh, 7-8 godina jer tad su i donešena ta neka najveća pravila. Nova koja se otvorila ovaj, scoring. Uh, tako da da, mislim da ćemo i dalje gledati ofenzivniju Uh, igru. Ja bih volio iskreno uh, da malo više se poradi na nekim elementama run igre. Uh, čisto zbog toga jer ja volim gledati utakmice koje su na dugaške drive. Znači ono, 12-13 akcija, mic po mic, touchdown. A ovo kad Mahomes baci loptu, mislim super je to vidjeti. Ali tri akcije takve po utakmici meni dovoljno. E, inače, utakmi se po četiri sata i lagano... Ono, da. Malo, malo na zadnja Pardu. mi počne testirati ovoga... Sposobnost ostajanja. Da, sposobno, kognitivne sposobnosti. Ja. E, ali da, mislim da, da ćemo gledati... I dalje da će sve biti bazirano oko Kvotrbekova, koji po meni jesu mrvicu precijenjeni u ovom momentu. E, ali da napad napad je sve napad je sve u pripremi a, a, razgovora a, spomenuo si nekakve a, klubove koji su ajmo reći a, otišli preko očekivanja ili ovak, ovi koji nisu ispunili očekivanja pa recimo interesantno mi je što a, ovih u toj uspješnoj ove, reći, o, ove reći, a, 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 skupini su finalisti iz Superbowla i tim iz kojeg je MVP mm. dakle to se nije očekivalo da. od njih, tu su još bilsi Packers i Titanci, apsolutno, a dok su kod ovih a, koji su podbacili žao mi je Beersi, Brownsi, a, š, a, a, Ramsi, Cowboysi i a, naš prijatelj Rivers a, u, u Chargersima koji je ovaj i o njemu ću malo poslije razgovarati jer i on isto, oni u free agency, dogovorili su da, da neće. A što, što, je za tebe bilo najveće iznenađenje i najneugodnije iznenađenje u sezoni? Kad baš kad mora uprijeti prstom u jednu stvar. Pa mislim da su Ninersi bez ikakve sumnje najveće iznenađenje. Čak više od Ravensa. Mislim da Mark Jackson nije iznenađenje jer niko nije očekivao ovakvu sezonu, ali to je individualno dostignuće. Mislim, Momčatsko je dostignuće, ali je individualizirano. Ali na i, Ninersi... sezo i sezona cijela, da. to zaista je bilo onako malo putem kao čekaj, čekaj, je ovi stvarno... Da, cijelo Čel... vrijeme jesu for real, jesu for, oni, for real. Sad će da, oni. da, da. I nikako. nikako do, da. I do na kraju su došli... Zadnjih sedam minuta je, su izgledali kao vladari. A što se tiče, da li, što se tiče, a, interesantno mi je da ovi među ekipama koje su podbacili nisu petrioci. Mm. Pa mislim da je jako teško reći da ekipu koja je ušla u play-off i koja je napravila to što je napravila uh, da je podbacila. Ja mislim da su petrioci prošle godine overačivali i to mm. debelo. I sad bez Gronkovskog mislim da su ove sezone kroz veći dio godine I Izdali bolje nego što zapravo jesu. Tako je. I onda kad je došlo sam kraj sezone, pa ona utakmica s Majamijem, pa nakon toga playoff, mislim da su na vidjelo izašli svi ti njihovi minusi, a minusi su uh, ti što i njen napad katastrofa. Da, i obrana je vodila glavnu riječ, bilo je puno spomena o njoj na početku sezone, iako su oni imali malo uh, lakši raspored, ali mirisalo je na krv što si, o čemu si ti pisao, što sam ja imao čast ilustrirati za TeleSport. A, ono, kada ono, kao, znao sam. Mm. Ma nisam ja znao, nego ja to čekam godinama da njih neko više ono skine, jer su neminovni smrt. Mm. Kad igraju s mojom ekipom, ja to najrađe ne bih gledao. Jer ono, vodimo mi, dobri smo. Joj, nemoj, naš ono, na kraju će biti sranje. Mm. Dakle, a, sad... Tu bih volio da kažem uh, sa Petriocima da počnemo o, i off-seasonu i onome što nas čeka zapravo uh, što može biti sa Petriocima, odnosno sa bredijem i Belučikom kao parom. Uh, to je brutalan sport, Taj, ta, ta, ta lova je prevelika, mm. uh, ta, to, to je onako baš, a nema tu milosti, tu se ranjenici ostavljaju. I Nekako vidim situaciju da je ono, fino dogovori s Brady'im da on ode i da ovaj krene iz početka, ali opet, uh, možda će baš oni reći ne čekaj ipak Brady, ovo ono mm. i to. Kak, što misliš, ima li uopće uopće informaciju, neku koja bi mogla, uh, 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 jel' išta ovih dana bilo nekakvih vijesti da bi... Ne, sad, sad je, sad kreće, jel', medijska prepiska gdje niko zapravo nema pojma što će se desiti. Uh, Beliček je ima tu dugu tradiciju rješavanja svojih najboljih igrača? Bez puno bez milosti. Bez emocija. Mislim da je Brady ipak malo posebni u toj priči. I Brady ima i odnos sa vlasnikom franšize sa, sa Bobom Kraftom. Tako da to isto treba uzeti u obzir. Mislim da je Brady toliko bitan za tu franšizu, za čitav Boston, za čitav, za čitav novu Englesku, da će morati dobro razmisliti o tome da će možda uzeti cijelu jednu sezonu pa da onda vidiš što će. Što, što bi značilo da, da će nastaviti igrat. A ne, nastavlja on igrat sigurno. To da, ali u Petrovicima ne znam Pitanje je koliko će para tražiti. To je na kraju sve na što se svodi čitav taj pregovor. Zbog toga jer je Brady godinama potpisivao ugovore ispod svoje tržišne vrijednosti i sav, svi ti novci koje je ostavio na raspolaganje franšizi e, su potrošeni na obranu. I mislim da je Brady napisan do bola zbog toga. Jer ove godine je ušao u playoff sa ne pretjerano lošom, ali ne i spektakularnom ofenzivnom linijom i sa katastrofom na svim hvatačkim pozicijama je... i na poziciji Raninbeka. Više se nije mogao oslanjati na svog Raninbeka. Uh, znači imao si Edelmana koji je dobar receiver. Imao si Edelmana. I sve drugo je bio shit. I mislim da je Brady jako, jako ljud. Tako da je moguće da će i nove godine reći e, platite me. I onda bi tu mogao nastati trlok. Sad je samo problem. Ti će Brady ako se to desi, jer opcije su mu relativno limitirane. Mm -hmm. Spominju se tri kluba. Jedan su Chargersi kojima treba lice da prodaju svoj novi stadion. Jedan su Titansi kojima oba kotrbeka su na ističajni ugovori. Mm -hmm. Pitanje koga će obnoviti. I Vrabel je tamo trener jako dobar. Breljev prijatelj, pošto su igrali godinama zajedno u New Englandu. I treća franšiza su Bearsi, uh, gdje se priča je valja, ne valja uh, i tome slično. I kao mogli bi oni potpisati Bredja, što bi bila apsolutna katastrofa ja mislim, za Chicago, jer se po stilu igre ne uklapa u to što oni pokušavaju igrati. E sad, uh, ja osobno mislim da će ostati u New Englandu i mislim da će New England ga pokušati još jednom na da uzme nešto manje love i da dovedu par hvatača. Jer pokušavali su istini za volju dovesti neke hvatače ove godine. Doveli su Antonija Browna nakon one propasti u Raidersima pa su doveli Sanua koji je bio katastrofa. Uh, tako da nije da nisu pokušavali, samo su ono, promašili su sa svojim izborima. I nekako mi je taj scenarij najizgledniji. A sad, hoće li se onda voditi, hoće li Petrijevci stvarno biti toliko nemilosrdni, ne znam. Da, ne, nekako mi ne ide to uz brady i uz tu njihovu uh, iako su okrutni, imam osjećaj da su, da je to ipak iza one granice lojalnosti kada, ono, nemoj to raditi, ono, da je, mislim, imaš, ajko gospoda se, ono. A, ako, ako ideš gledat povijest, jel, uh, New Englanda, oni su prije brady bili u jednom Super gdje, su, gdje su ih Persi natamburali, to je možda i najbolja ekipa svih To no. uh, taj Chicago koji je izgubio samo jednu utakmicu i to protiv Dan Marina i njegovih Dolphinsa. Uh, Jel, I nakon toga ništa, ništa, ništa. I onda je došao Beličik i onda se bleco ozlijedio. Brady je zasio na poziciju Kotrbeka i stvorena je dinastija. Znači sve što je ta ekipa napravila, napravila je pod Brady. Znači postoje sinonimi između ta dva pojma. Tako mm. da dakle, nisam siguran koliko su oni spremni na taj način Neću reći okaljat svoju ostavštinu, ali ono, malo je, malo je srozat. Ali gle, imali smo situaciju u petriocima jako puno puta gdje se rješavali svoje Kotrbekova. Imali smo situaciju, ne znam, u San Francisco kada je Joe Montana uh, poslan u Kansas City kako bi Young mogao postati startni Kotrbek, ali oni su imali Younga. Petrijevci nemaju nikoga. da. da. I to, I to je sad jel pitanje. Moglo bi biti i praktične prirode zapravo o, o, pitanje. Ono što me još zanima što nas čeka sada nakon ove sezone jesu, dakle, uh, Rivers traži novi klub. Mm. Gle, ja iskreno mislim da, da ni u jednom klubu ne može biti starter. Znači, on, on, on je backup, da. definitivno. Mislim da da. A on mislim da nije spreman to prihvatiti. Što će biti s Kemom Newtonom? kojeg sam pratio na koleđu i ono crni supermen dolazi i ono frajer će s Wilsonom igrat deset superbolova za redom i to će biti ta bitka, međutim, a, sjajno je igrao, mm. odlično, međutim, a, trener je otišao, promijenio se, a, mislim da oni da li on, oni on, on tek trebaju potpisivati s njim yep. i to je vrlo upitno. Yep. A, dakle, šta sa situacijom, recimo, jer tu oko kvoterbekova se vrlo interesantne stvari događaju. Imamo Dalas koji je promijenio trenera mm. i Doug Prescott tamo uh, treba potpisati ugovor. Mm. I ono, treba se naplatiti. Da. Onda, recimo, u, u Titansima je Tannehill zamijenio Mariotu uh, i sad uh, a Henry je postao prvi running back ekipe. Međutim, i Tanehill i Henry postaju free agenti. Yep. Sad, kako će oni to odigrat? Ja Marijota mogu... postaje free agent, ja mislim. Marijota, znači, da, da li mogu okay. Tenehila i Henrija zadržati obojicu u komadu? Znači... Mislim da mogu. Mislim da mogu, samo je sad pitanje za njima da imaju prostora pod kepom. Uh, treba bi analizirati točno, treba bi vidjeti brojke. Okay. Jel? Samo je pitanje onda ko, je, ko će, mislim, jel sad Tenehil u prednosti? Mm. Nije, apsolutno. Ali i Tenehil će imat ponude. Uh -huh. Marijota neće. Bar ne takve. Tako da... Ali Tenehil se biti. pokazao kao super rješenje za njih. Da duše, znaš, ja sam uvijek skeptičan prema tim kvotrbekovima koji su za kurac i onda odra odrade polusezonu fantastično. Siješ na Kepernika ili? Ne, ciljam na dugo, dugu povijest takvih slučajeva, jel? Uh, naš, ono, ajme se pokaži kroz dvije sezone kakav si. Sad odradi pred sezonu ne. sve, pa onda... Onda možemo pričati. To. Jer ja, iskreno, da li bi sad dao 20% svog celery capa na Tenehila sa sljedeće četiri godine? Da. Ono, prijatelju, ako će ti neko to dati... Da pače. Super good for you. Ja ću otići, ne znam, probat ću naći nešto na draftu ili ću se nekako skrpat. Jer ne vjerujem ti. Ne znam. Nisam da. siguran. Da. Jer me, meni je to premalo utakmica. Znaš ono... Uzorak, da, to, to fali ti... je izgledao briljantno u Patriotsima onu jednu sezonu kad se Brady ozlijedio. Uh, Garopolo. Da. Ali, našano, ono, nisu to takvi igrači. Garopolo je solidan quarterback, ali... Jel bi mu dao toliku količinu para kakvu će Tannehill vjerojatno tražiti? Ne. Ne, da. A, također, zanimljiva situacija je situacija u Sencima, koji, gdje su Breeze, Bridgewater i Hill. Mm. Nekako mi miriši da su Breeze i Hill zapravo dvojac koji će uh, nastaviti. Je. Ne, Bridgewater će dobiti neku masnu ponudu od nekoga. Na, na račun isto par utakmica. Da. Tako da... S tim da mi se Bridgewater čak čini sigurnije oklada od Tenehila, ali... Jer Tenehil mi ima du, dužu povijest dokazivanja da nije dobar. Aha. <laughs> to ali sad... Si to sreći. Ali sad... E, ne vjerujem ni jednom ni drugom. E, ali mislim da će dobiti neke, neke okej okay ponude, tako da... Mislim da je i to dobra opcija za Sence da ostanu i Bris. i Brice Hill jer Hill je pokazao u playoffu da a, ima predispozicije postati jako zanimljiv kotrbek. Jedan od tih novovalnih polivalentnih kotrbekova. Ali bris u sebi ima još još da, godinu, nije. dvije nekoga na razini. Također na draftu uz ostale igrače dolazi Onako, vrlo, vrlo uzbudljivi i zanimljivi quater bekovi. Mm. Pritom mislim naravno na, na Barova koji je pokazao sad u finalu da je ono, zajebano čudo. Mm. Uh, Justin Herbert, malo kosica i to nekoga. I, morao sam napisati, samo da priču, tu Tuatagovailoa kojeg je malo je ozljeda ga je malo zaustavila, ali isto spektakularan kvotrbek. Da, pitanje je pitanje, e, kako će tu se rekuperirati jer je ozljeda kuka i to je jako brutalna ozljeda. Znam ljude koji nakon te ozljede nisu mogli više normalno hodati. Mm -hmm. Tako da e, sigurno da NFL franšize čim ga i dalje projiciraju kao pik prve runde, Očito imaju informacije da rehabilitacija dobro ide, tako da držim, držim fige za tu, jer tu, a kad je bio zdrav, je bio bolji borova Da? No. Tu više znaš, jer znam i da radiš i prijenos. Mislim, i to. ove godine možda ne, ali bili su tu na KNAP. I, igrali su direktno utakmicu gdje je LSU dobio uh, Alabama, ali je bilo na KNAP. Bila uh -huh. je jako tijesna utakmica, oba su igrala spektakularno. Tako da uh, Tua će vrlo vjerojatno pasti dosta zbog te ozljede. Uh, bro je sjajan. Sjajan je bio ove godine. Sad je pitanje je može li se ta njegova igra projecirati u NFL. On je građen ko puno klasični pocket quarterback sa jako dobrom mobilnosti. Može iskoračiti u pocketu, može baciti dugačku loptu, može baciti kratku loptu. Nema tu sposobnost možda Koma Holmes da baca preko tijela, ali nije puno loši od njega u tom segmentu. Ne može trčati toliko puno prema naprijed, iako je mobilan quarterback. U svakom slučaju, sjajan, sjajan Mislim da od endroa Laka nije bilo takvog quarterbacka s takvim jel, hajpom oko njega. Uh, Herbert je isto sličan profil igrača kao Burrow samo stepenicu slabiji. Malo slabiji. Što, što se tiče... Ali to još uvijek znači da može biti dobar kvotrbi. Apsolutno, apsolutno. Jel, Joe Barrow ima jednu tu karakteristiku uh, uh, koja je opet malo ova emotivna, populistička, mene kao gledatelja, ono, frajer hoće dobiti, hoće pobijediti, mm. hoće, ono, istuće vlastice su igrače. Znač, ono, kad uh, u finalu nešto su zez, nešto, uh, nekoga je uh, seko ili nešto je bilo, i frajer ide tam prema lini i ovi mu dolaze, ovi linijaši kao da mu dadnu pet i frajer onako kao ne. I prođe kraj njih. Kao nemoj mi davat pet nego me tamo... Mm -hmm. Znaš ono, ne, a, a, učinit će sve da pobijedi a ljudi s takvom ambicijom Amerika voli. Američki sportovi će mu pružiti šansu i ono opet kažem, ako Bog da da ga neko ne nalomi, a, mogli bi dobiti još jedno fakat zanimljivo lice i još jednog novog potrebeka u idućih a, mojih 20 godina gledanja. A, pa i da polako, ako se slažeš, da polako privedemo kraju, zanimaju dvije, dvije, dvije stvari. Mm. Kakav su ti okus u ustima ostavili suci ove sezone? No, mislim da su bili korektni, ono, koji svake godine. Bilo je grešaka, malo nije na, po bilo, na početku su malo. Je. Dok su našli mjeru jer se sudilo sve... Mislim da je jedini, jedini minus sucima, a to je velik minus, jer imali smo ovo novo pravilo o pas interferencu način, ništa i to. nisu mijenjali. Da. Ništa nisu mijenjali i mislim da se suci moraju malo izvući glave iz vlastitih kuzica, jer e, ta nesposobnost priznavanja vlastite greške meni neshvatljivo. Da, ni po Svi vidimo šta je bilo, ali frajer, ne, ne. Ništa. Ono. Da. A, NFL je pričalo se o nekakvoj sedamnaestoj utakmici u sezoni. A znam da, su, da, da se govorilo sad karikirano zvuči da a, nek, dobiju još jednu, dvije utakmice u sezoni. Na kraju sezone će se iznositi ljudi mrtvi s terena. Da. Ne, pričalo se da bi možda se produžilo na 17 utakmica, ali da bi onda imali dva bye weeka. Mm -hmm. Ali mislim da nema ništa od toga. Napor je toliki da, da je ne, ovo... Pre, pre I meni je sa za sad super. Super mi je sezona. Relativno je kratka, jako je sadržajna. Svaka utakmica je bitna. Apsolutno. I ovoga... I ono, skroz ok, dobili smo XFL kojeg ja mislim niko još ne gleda. Da, ali to je, počeo je na Počeo je. Poče. Prvi poče. tjedan je odrađen. Tako da ljudi koji baš moraju gledat futbol, imaju XFL osam ekipa. Ja ne, ne smijem doći kući i to napraviti. Osam ekipa. Je, je, gledao sam malo snimke. Dobio je, je de, defanzivni koordinator neke ekipe. Je dobio otkaz nakon prve utakmice. <laughs> Tako da, možda, moglo bi biti zabavno. Zašto ne? Da. Pružit ćemo šansu. A, želiš li još nešto reći o ovom najboljem sportu na svijetu i toj fenomenalnoj ligi koji bi ponio jedinu na Pusti otok? Pa mislim da, ono, veselim se sljedeće sezone Biće sad jako zanimljivo vidjeti u off seasonu što će se dogoditi jer puno je ekipa koje ostaju bez jako, jako puno igrača. Uh, San Francisco ja mislim ostaje bez hrpu igrača pod ugovorom Tampa će ja mislim imati 90 milijuna pod kepom normalno većinu njih ćeš opet potpisat ali jel bit će, bit će jako jako zanimljivo uh, mene normalno zanima što će napraviti moji Bersi jer uh, ove godine su podbacili bili su na čekaj sam uh, znači Bersi recite Uh, ja sam Green bay samo oni su, oni su rak rana mog postojanja. Iskreno, moram kod psihijatra malo doći. Recite. Uh, dakle, Bersi... Dokle taj bezdan seži? <laughs> On je e, vječan. Zezat ćeš mi, ja sam vječan, Green vječan. Bay, Ma, malo, moram malo solit, ali... Ali Green gril... Bay je isto za kurat, tako da... Ove godine su toliko ovračivali, ja sam i gledao, bili su grozni čitave sezone. Vikingsi su puno bolja ekipa u toj diviziji. Da, napravo, a, a... ali... Oni imaju svoj problem sa potrebekom. Tako da, ono, mene zanima što će oni napraviti u napadu, kako će se razviti ta čitava situacija oko Miča Trubiskog, hoće li mu konačno dovesti nekakve linijaše koji ga mogu čuvati, jer to je ekipa koja je bolja od 8-8, ali sad koliko je bolja, to ostaje pitanje. Tako da, to su neke stvari koje mene osobno zanimaju. Mislim da će sljedeća sezona biti super, da će netko se pojaviti koga uopće nismo očekivali, mm -hmm. ko će biti dobar sljedeće sezone. E, mogo bi neki ono stari mačak pokazati da nije još za otpis? Mogao bi. Remsi bi se mogli vratiti. Pa ja očekujem ovaj podbačaj bio onako... Mislio sam da, da, da će opet biti... Ono, da, ne, njima otkako se Gurley ozlijedio, taj play-action više nije funkcionirao. Nisu našli rješenje za to. Da. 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 Tako da, ono, bit će jako puno pitanja, sad kreće off-season, ko će gdje završiti, koji igrači će se naći u kojim klubovima i onda dalje možemo pričati o sljedećoj sezoni jer je trenutno previše nepoznanica da bi mogli bilo šta projicirati u budućnosti. Pa predlažem da se dogovorimo ovaj, onda za jedan uh, tamo, prije nego što krenu pre-season pre game, da mm. malo prokomentiramo ko je gdje, s kim, šta, kako. Jer bit će o tome sigurno priče. I bit će bolje. <laughs> za vas, a možda i za nas. Da. Skeptičan sam. A... E, skeptičan si 20 godina pa i dalje gledamo. Isto. Jer to je nenormalno fenomenalna liga. NFL. Hrvoje hvalaci, pozdrav našim gledateljima i e, neka vas vidimo se i pratite tribinu